na pripadnik Eufila, naš pripadnik oružanih snaga koji se nalazi u Libanonu. Njemu je pred istekom mandat, 17.10. ističe mandat. On će u ovom trenutku, u idućih nekoliko dana, biti evakuiran iz Libanona. Nalazi se na sigurnom području u Libanonu, koliko to sigurno može naravno biti. To je situacija u kojoj smo mi pratimo od samog početka. Naravno, postoje dvije baze u Libanonu gdje su pripadnici Eufila. On se nalazi u ovoj bazi koja je bliže Sredozemnom moru, to jest koja je bliže putu evakuacije. Do kraja tjedna će vjerojatno biti evakuiran. Njemu svakako i prestaje mandat u toj operaciji. Rotacije koje bi trebale nakon toga biti su zaustavljene, znači niko se neće tamo slati dok se ne smiri naravno situacija. Ali u ovom trenutku on je tamo sigurno, vodi se naravno briga o njemu, kontinuirano smo s njim u kontaktu, naš načelnik glavnog stožera oružane snage i proces evakuacije ne samo njega nego svih onih koji se nalaze u zoni koja je u ovom trenutku rizična i opasna će se odraditi u idućih nekoliko dana. Bile su dvije baze, baza u kojoj on nije smješten, bila je više izložena napadu ili bila bliže po saznanjima izraelske vojske Hezbollahu, ali u ovom trenutku baza u kojoj se nalazi naš brigadir nije bila izložena i nije bila u toj opasnosti kao što to je bila ova baza koju govorim i na kraju krajeva ni sada ni do sada nije nitko stradao i nema potrebe za nikakvom panikom, treba biti jasno tu poruku poslati, to je standardni, uobičajeni proces kad dolazi do ovakvih situacija da se mirovne snage koje su tamo upućene zbog mirovne misije, ako dođe do ovakvih eskalacija sukoba, naravno izlače van iz tog područja. Tako da nema nikakvi razlog za nikakvu brigu, za nikakvu paniku. Naš brigadir, naš pripadnik oružane snage uskoro će se vratiti. O tome ne htio ništa posebno govoriti, jer sutra je odmor. Sutra će biti odmor, iako je predsjednik odbora za obranu Arsen Bauk tražio da ne bude otvoren za javnost taj odmor. Mi smo naravno tražili da bude otvoren za javnost, upravo da se mogu sve činjenice reći, da javnost može znati o čemu se tu radi. Radi se o NSAT misiji koja je dogovorena i koje su sve članice NATO-a na ovogodišnjem samitu NATO u Washingtonu se složile sa tim. Radi se o slanju dva časnika u Wiesbaden koja će biti u službi pomoći potpore Ukrajini odbrane od agresije Rusije. Bitno je naglasiti i reći da kako će netko glasati, to ćemo vidjeti idući tjedan kad bude bilo saborska sjednica i kad bude bilo glasanje. Ali ono što je bitno za naglasiti, danas smo to u Saboru mogli čuti od nekoliko naših zastupnika i od samog premijera. Mi smo članica NATO. Hrvatska je svojim željom na referendumu 90. godina izglasala samostalnost i neovisnost Republike Hrvatske. 5 godina smo se borili da bi ratom završili i okupirano područje oslobodili. Jedna od glavnih stvari koje 89. i 90. godine stavljena u te dokumente je to članstvo u Euroatlantski savez.